Živjeti život opušteno ili pod kontrolom? Saznajte u današnjem videu. Dobar dan, dragi moji. Dobro mi došli u još jedan video. Danas ću vam pročitati jedno prezanimljivo pitanje, upravo koje sam i najavila na početku videa. Jedan dečko me pitao kako da balansira svoj život između onog moda u kojem živi kada je sve pod kontrolom i onog drugog kada se prebaci u mod opuštenosti. Ne osjeća se zadovoljno kada je u kontroli, zato jer mu fali jedan dio. Dakle, određen dio stvari mu ide izvrsno, ali onaj drugi dio nije ispunjen u njemu, a onda kada se prebaci u onaj opušteni mod, tada se u biti osjeća relaksirano, osjeća se ugodno, ali mu kaskaju one stvari za koje je naučio da u onom modu kontrole budu izvršene i da dobiva, da postiže rezultate koje želi. Njegovo pitanje glasi ovako. Pozdrav, draga Romana, ako može jedan savjet. Što se tiče ostvarivanja ciljeva, fakultet, škola, strani jezici, sport itd., uspješan sam. Samo ako sam u vojničkom načinu života, dakle strogo ozbiljan, fokusiran, pomalo egoističan i tako dalje. Tad mogu reći da sam dobar u svim sferama, ali mi šteti psihi i pretvara me u robota. Ako nisam nešto napravio kako treba ili nisam najbolji, ne mogu spavati od muke. A čim počnem opušteno, pozitiva ovo ono, počinjem padati u napretku, jednostavno izgubim onaj fokus, onu glad. Kao da mi se smanji sposobnost i postanem gluplji. Imaš li neki savjet? Dakako da imam. Dragi Marijane, odlično pitanje. Odgovor na njega će služiti kako tebi, tako i svima nama ostalima. Na kraju krajeva potaknuo si i mene da se podsjetim svojih previranja baš na temu ovog pitanja, jer sam ja u biti živjela tako život. Veći dio života sam živjela pod ovom kontrolom, gdje sam imala jasno zacrtano što želim postići, kako to želim postići, do kada to želim postići i dokle god postižem sve to što želim postići, ja se osjećam zadovoljno. Dakle, biti je bio zadovoljan onaj dio mene, ajmo reći ego, koji je nešto zacrto, napravio akciju, ispunio. Zacrto, napravio akciju, ispunio. Ali, šta se dešavalo paralelno, ja nisam u tom procesu bila prisutna cijelim svojim bićem. Dakle, bila sam, ajmo reći, prisutna svojim ono, logičkim, analitičkim umom, svojim egom, a vrlo malo duše je bilo u tom procesu. I upravo iz takvih situacija nastaje disbalans u našem životu, u našem tijelu, koji se onda manifestira na psihičkoj, fizičkoj i emocionalnoj razini. Dakle, nakon tih godina i godina življenja u ovom, kako si napisao, robotskom modu, jednostavno se tijelo umorilo, psiha se umorila, rezultati jesu bili ovdje i to je ono što ljudi najčešće kažu kada sam govorila za napade panike, da sam ih konstantno imala. Od čega si imala napade panike? Zar ti nije život savršen? Imaš super brak, imaš super djecu, imaš super posao, završila si faks, zdrava si. Znači sve je to izgledalo ono kao kvačica, kvačica, kvačica. Ali onaj najveći segment zadovoljenja moje duše, mojih emocionalnih, psihičkih, fizičkih potreba u jednakom omjeru nije bilo zadovoljeno. I zato je došlo do disbalansa koji se kod mene manifestirao u obliku napada panike, gdje je tijelo jednostavno reklo, i psiha i tijelo zajedno, Romana, nešto moraš mijenjati. Bravo za sve tvoje uspjehe, ali to nije način. Ono, propuštaš jedan veliki, veliki dio života koji je vrlo značajan i bitan. Onda nakon toga, što sam ja napravila, kao što je i Maren počeo prebacivati se u onaj opušteni mod, tako sam ja rekla, ok, na stranu sad ovo sve, imala sam napade panike, ne želim ih nikad više doživjeti, što ja mogu napraviti sada da dovedem sebe u balans. I tada sam u biti iz jedne krajnosti otišla u potpuno drugu. Otišla sam iz potpuno svjetovne fizičke realnosti u onu duhovnu. Odjednom sam otišla u potpuno drugu krajnost. Dakle, iz onog aktivnog, full aktivnog života, gdje doslovno radim kao uređaj, kao mašina, kao robot, samo sam odjednom pogasila sve i otišla u totalnu kontru. Gdje sam non stop
čitala knjige, slušala videa, opuštala se, meditirala, vježbala jogu itd. itd. Uglavnom sam sve više ulazila u, ajmo reći, taj duhovni dio ili, kako je Marin rekao, u taj opušteni mod, ali sam spoznajući mnoge stvari i uživajući u tome, ponovno shvatila da mi fali nešto. Da mi fali nešto. Kao što mi je u onoj prvoj varijanti gdje je sve kao bilo super, ponovno mi je fali onaj segment duše. Sad sam u ovoj drugoj varijanti imala ono iskustvo sa dušom na pretek, ali mi je falio onaj fizički segment življenja. I to je ponovno trajalo tako mjesecima ako ne i godinu, gdje sam ja ponovno osjetila u sebi, ok, Romana, ali ponovno nije to potpuno. Dakle, je bolje, napravila si ogromne stvari u životu, promjene na bolje, naučila si kako se isključiti ono iz struje, kako ne biti mašina koja samo ono postavlja zadatke i ispunjava i kako je ono cijelo vrijeme fokus na uspjeh. Dakle, uspjela si sada pronaći mir, spoznaš šta je sadašnji trenutak, uspjela si dotaknuti neke dijelove sebe koje nisi godinama, dopustila si naučiti izražavati svoje mišljenje, dopustila si uzeti sebi mir kada ti je potreban bez da se ispričavaš za to ikome ili opravdavaš, dopustila si sebi da na glas izrekneš sve one želje duše bez straha od osude šta će ko drugi misliti, da li će to toj drugoj osobi zvučati nemoguće ili će ismijavati. Dakle, ogromne sam stvari napravila na tom putu, ali ponovno nisam obuhvatila cijelu sebe. I onda sam shvatila u jednom trenutku, ok, napravila sam promjenu, ali trebam još. Dakle, trebam naći između plivanja skroz lijevo, između plivanja skroz desno, ja sad moram otići u sredinu. Ja moram pronaći način kako ću obuhvatiti kompletnu sebe. Dakle, sve uloge sebe, sve Romane koje postoje. I Romanu ženu, i Romanu majku, i Romanu suprugu, i Romanu kćer, i Romanu dušu, Romanu božansko biće, Romanu prijateljicu, Romanu motivacijsku govornicu, Romanu susjedu. Dakle, sve Romane da objedinim i da živim istovremeno. I kada sam pošla tim putem, dakle nisam odmah to napravila, sve što govorim uvijek vam govorim stvari procesa. Dakle, kad sam samo postavila namjeru da ću sada obuhvatiti sve dijelove sebe jednako, da ne moram mjesecima slušati isključivo audio knjige, isključivo motivacijska videa, nego da je u redu poslušati motivacijski video, a nakon toga slušati ono Britney Spears koju sam slušala u osnovnoj školi, da je u redu odvježbati jogu, ali nakon toga ću sat vremena plesati ono uz MTV videa. Čitaću knjige, čitaću Oša, čitaću Anu Bučević, čitaću Esther Hicks, ali nakon toga ću pročitati, ono, prolistaću Gloriju ili nešto. Znači, pročitaću, dobro, neću baš Gloriju, tračeve, ali ono, pročitaću Sense, na primjer. Pročitaću nešto što je sa ovoga svijeta, razumijete? Ne moram cijelo vrijeme biti u drugoj dimenziji ili petoj. Znači, balansiram između onog unutra i onog vani. Balansiram fizičko i duhovno i emocionalno. I taj način me doveo do toga da se osjetim po prvi put u životu u potpunosti sretnom, ispunjenom i zadovoljnom. To jest, nije prvi put u životu tako sam se osjećala kao dijete, tako smo se svi osjećali kao djeca, jer kao djeca po prirodi obuhvaćamo sve segmente sebe, samo kroz godine zaboravimo. Dakle, ako bi sad trebalo opisati, evo Marino, kako objediniti ovaj mod opuštenosti i ovaj fokusirani mod, tako da balansiraš. Kako bi rekao moj prijatelj Marko, život je živa stvar. Dakle, treba balansirati između napretka i stagnacije. U procesu kreiranja imamo postavljanje namjere, katapultiranje želje, onda imamo inspirativnu akciju. Kreacija je uvijek promjena. Dakle, promjena je napredak. Razumijete?
Ali nakon toga kad ispunimo želju, cilj, šta tada slijedi? Stagnacija, ono stanje mirovanja. Doslovno kao val. Zamislite da je proces kreiranja ili življenja kao val. Dakle, prvo je ravno more, ono doslovno vaša intuicija, inspiracija vas potakne iznutra kao vjetrić što potakne ono lagani val na moru. I tada taj val raste, dođe do vrhunca, bum, prelije se i onda je opet mirno. Tako isto i život. Dakle, kreiramo, ali kreiramo ne iz glave, iz kontrole, zato jer moramo, nego zato jer želimo. Ja uvijek predlažem pisati. Zapisati što želimo i onda druga kolona zašto to želimo. Zato jer mnogi ljudi će reći, joj, ja želim brak, ja želim djecu, ja želim taj posao, ja želim tu karijeru. A onda kada ih pitaš, ok, a zašto to želiš? Onda mi možeš reći koji su tvoji ono pokretački nagoni vezano za tu želju. Mnogi će na ove kao najbitnije teme, ono društveno nametnute, će reći, pa želim dijete zato jer sam čula da brakovi u kojima nema djece da se brže raspadnu ili da nestane ljubav i tako dalje. Dakle, često ljudi iz svojih uvjerenja, podsvjesnih kojih nisu ni svjesni, naprave kompletnu listu stvari koje misle da moraju ostvariti, a u biti njihova duša uopće nije u skladu sa ostvarenjem tog popisa. Njihova duša bi skreirala potpuno drugačiji popis stvari koje želi ostvariti i to nikad ja moram, jer ego je ja moram to, jer njemu je odmah ako to ne napravim, ono usporedba, to mora biti tako jer ako ne, onda ja neću biti sretan. Ono, kao malo razmaženo derište koje mora sve dobiti sad i odmah, inače sve suprotno, on neće biti zadovoljan. Zato je ego jako teško zadovoljiti i zato toliko puno energije crpi življenje života i stanja ega. Kad živimo iz duše, tada je mirno, tada je ono balans, prihvaćamo sve, živimo ljubav i to je odlično, zaista je odlično, tada ulazimo u onu božansku dimenziju sebe. Ali primjer su nam oni što po samostanima meditiraju po cijele dane, ono na Himalajama u Tibetu. Dakle, oni žive isključivo duhovan život i vrlo malo interakcije imaju sa svjetovnim životom. Dakle, možemo reći da oni zaista unaprjeđuju svoju spoznaju, šire svoju svijest, ali ne kroz svjetovna iskustva. A poanta življenja na zemlji je da mi sa svojom dušom kreiramo fizički život ovdje. Razumijete? Naše tijelo želi proživljavati iskustvo. Naša duša želi proživljavati iskustvo. Zato je vrlo, vrlo bitan taj balans između ono akcije i opuštanja, akcije i opuštanja. Zato nam taj dio uzrokuje osjećaj. Jer da smo uvijek u akciji, onda izgubimo osjećaj, onda doslovno izgubimo poantu, ono zašto ja ovo radim. Ja sam doslovno izgubila osjećaj zašto ja jurim prema tom cilju. A osjećaj je sve, zbog osjećaja sve radimo. Cijelu ovu akciju ne radimo da bi ostvarili želju, nego da bi tokom cijelog tog procesa osjećali osjećaj koji osjećamo kao ugodu, kao sreću, kao zadovoljstvo, kao motivaciju, da kad ispunimo taj cilj, da doslovno ono malo odmorimo, malo se uljuljuškamo u tom lijepom osjećaju i onda ponovno postavimo iz duše novi cilj i ponovno plovimo kroz novu akciju, kroz novi proces sa novim stvaranjem osjećaja. Zapamtite, osjećaj uvijek prva manifestacija. Dakle, balans. Odgovor na pitanje je kako balansirati između života pod kontrolom i opuštenog života. Balans. Tako da definiraš što želiš, zašto to želiš i kad definiraš sve to, da onda postaviš sebi, možeš postaviti treću kolonu i reći koji osjećaj ja želim postići sa tim i tim ciljem. Jer uvijek je poanta osjećaj. I onda kad zapišeš, ja želim položiti taj ispit, zato jer znam da će mi polaganje tog ispita donijeti taj i taj osjećaj,
sam proces sučenja više neće biti iscrpljujuć, nego ćeš već osjećati taj osjećaj ispunjenja kao da si položio ispit. Eto, nadam se da ste uživali. Pišite mi komentare, možete mi pisati na Instagramu, Facebooku, na e-mail, na YouTubeu, na TikToku, gdje god. Ovako ću jednom tjedno isprintati vaše pitanje, pročitati ga na glas i snimiti video sa odgovorom, zato je ovo najbolji način kako ćemo svi zajedno profitirati na način da izrazimo svoje sumnje, strahove, želje na glas, da ih podijelimo s nekim drugim i na kraju krajeva Mara nije jedina osoba koja ima ovo pitanje, ja sam sigurna da nas je tona i da ćemo svi jako profitirati od ovog. Stisnite subscribe, stisnite like, šaljem vam puno pusa, družimo se, komentirajte, volim vas, uživajte. Mua! Ćao!